Povijesna udruga Hrvatski Sokol danas je prikazala smjenu straže u baratnoj jezgri tvrđi, ali i konjičku gardu i fijakere, i to kao novu turističku ponudu grada Osijeka. U njoj će Osjećani, kao i njihovi gosti, od danas moći uživati svake nedjelje. Ovdje u tvrđi će krenuti, znači kočije, konjanici i smjena straže krenit će od 10 sati prije podne do 12 i gledamo još da napravimo poslije podne, na primjer od 18 do 20 sati. A u fijakerima će se moći voziti po popularnim cijenama i to kroz tvrđu po Osječkoj promenadi do Zovrta te do Osječke konkatedrale. Fijakerom se danas provozao i župan Vladimir Šišljagić i otkrio nam kako je ugođaj uistinu dobar, te je siguran kako će ovakva vožnja zasigurno biti atraktivna turistička ponuda. Želim da Osijek kao središte Slavonije i Baranje zaista se vrati povijesti, svojoj kulturi, svojoj tradiciji, jer poput evo i ovih zaprega, poput Sokolske garde, poput evo ove barokne tvrđe i drugih znamenitosti, Osijek stvarno turistima ima što pokazati. A ovim će se uistinu vratiti neka stara tradicija, jer smjenjivanje straže potječe još od 1896. godine, kada je Sokolska straža po prvi puta i osnovana u Osijeku. Upravo ovakvi i slični turistički projekti trebali bi pomoći da Osijek privuče još više turista, a što ove godine baš i neće biti lak zadatak, obzirom da se ostalo bez novca na koji je računala turistička zajednica grada, ali i Osječko-baranjske županije. Jednostavno je nepojmljivo da uputom Ministarstva turizma ide u korist osiguravajućih društava, a na štetu turističkih zajednica za cijelu Hrvatsku. Jednostavno, onako neke redovne stvari ćemo odrađivati, okrenuti se jedinicama lokalne uprave i sigurni smo da će županije i grad uspjeti premostiti ovu situaciju, ali jednostavno turističke zajednice ni grada Osijeka ni Osječko-baranjske županije, koje su ovim najviše udarene u ovom našem prostoru, neće moći izvršiti svoje projekte bez potpore grada i županije. No na sreću, neke kvalitetne projekte već imamo, kao što je primjerice jučer održan sajam antikviteta, a koji je uvijek dobro posjećen i održava se svake prve subote u mjesecu. A od proteklog tjedna u ponudu je ušao i turistički tramvaj koji će voziti svake subote. U sve to sve više razvija se i turizam u Baranji, pa je za vjerovati da ipak možemo preživjeti u turističku godinu koja je pred nama.